Pozdrav svima, dobrodošli u moju kuhnju. Danas ću praviti pitu krompiraču. Za ovu pitu će nam biti potrebno krompir, luk, biber, sol, ulje, brašno i voda da zakuhamo jufku. Pravim danas samo jednu jufku, inače, i zato ću staviti samo pola glavice luka. Imam ovdje 500 grama krompira. Inače, da pravim dvije jufke, uvijek stavim jednu onako cijelu glavicu. Sada krenimo sa receptom. Prvo ćemo zakuhati jednu jufku. Ovako, ovdje imam, evo ovo mi je izmjereno 250 grama brašna. Mislim da će mi to biti to. Sada ćemo posoliti jedna kaškica soli po želji. Ovdje imam hladnu vodu, vi možete mlaku, neko stavi mlaku, neko hladnu, ja uvijek stavim hladnu i uvijek mi bude dobra. Sad ćemo to lijepo zakuhati, ni meko ni tvrdo. Ima na mom kanalu pita i pitica, uvijek pokažem kako razvijam i kako pravim. Danas ću vam pokazati kako ja radim ovu domaću krompiraču. Reći ću sad koliko sam vode stavila tačno. Ovako. To ja uvijek tako, a moja mama prije stavi na radnu površinu, napravi rupu i tako za u brašnu napravi onu rupicu i tako zakuha. Ja nekako ne znam tako. Nisam ni probavala, vidim da mi nije to, da mi ne ide i neću ni da probavam. Sad ću ovo malo odmakniti, evo vidjeli ste za trenok. Malo ćemo posuti radnu površinu ovako. Izvadimo je i lijepo, dobro, ko što bi tu kod nas rekli, namladi. Vidite sad kad prestane jufka ovako da se lijepi za ruke i za radnu površinu, onda je to tu i ne ostaje ništa, evo vidite. Kako god je, ona lijepo se zavrne i stoji tako. Zavrnem je tu, tako ona će ostati. Znači to je to. Kad smo ovako lijepo izmijesili, napravili jufku, evo vidite kako je glatka, lijepa. Sad ću samo malo ovdje staviti brašna na radnu površinu. Stavljamo jufku i samo jedan trunčić gore staviti ulja da se ne bi uhvatila korica. Pošto ćemo ostaviti jufku 15 minuta ovako da odmori. Vrijeme dok stoji, mi ćemo krompir pripremiti. Ogulila sam krompir i sada ću ga ovako na malo sitnije isjeći. Kad isjećem i luk ću isto tako uraditi. Ovako. Kad isjećem, onda ću još jednom oprati krompir, procijeriti. Imam ovdje jednu džonđu, to je staro i boga pitaj koliko. S njom ću isjeckati krompir. Evo ga, opran, sređen. Sada ću ostaviti ovako u vodi dok ne pođem razvijati jufku. Evo, dragi moji, jufka je spremna. Sad ćemo malo ovako brašna dole staviti na ovaj stol. Ovaj stol onako uvijek razvijam na njem. I malo odozgo. I lagano ćemo početi razvijati jufku.
početka malo ovako izravnate i onda ćemo krenemo ovako, zavijemo tu, potegnemo. Na početku ćemo samo ovako, bez, nećemo se poslužiti prstima. Poslije ćemo malo prstima. Evo sad, idu prst. Evo, iz sredine prema ovamo. I svaki put je okrenete. Iz sredine prema van, lagano. Krompir sam procijedla, dodajem unutra ulje, jedno tri čaške, sol, po želji i bibera isto po želji, ko voli. Ko ne voli luk može i bez luka, i ko ne voli biber može i bez bibera. Evo ovako ću staviti. Ja ću sve ovako rukom. Evo ovdje sam i ovu malu tepsiju naulila. E sad ćemo presjeći ovako jednu polo, ne znam da li vidite. E ovako ćemo raditi. Ja ću to sad nauliti ovako. Posućemo krompir po ovom. I ove krajeve da ne budu prazni. Tako. Sad ćemo to odmah ovako sa stojnjakom zavrnuti. I to je to. Malo još možete ovako razvući. Ove krajeve, ako ostane, moraju se malo i sjeće. Sad ćemo je samo ovako zavrniti. Evo ga. I stavljam u tepsiju. Evo, dragi moji, kad smo ovako lijepo stavili piću, sad ćemo je još malo puljiti od ovu i stavljamo na pečenje. Rijemu sam uključila kad sam počela razvijati na 220 stepeni, piću peče jedno 30 minuta, vidjet ćemo. Dok se pita peče, ovdje sam stavila 200 ml vode, stavit ću malo putera. Ko jede posno, može staviti ovaj ulje. Ulje se inače stavlja, ali ja volim puter. I malo ću posoliti. To ćemo staviti da prokuha. Kad se pita, ono, rekla sam peče 30 minuta, pred kraj možda jedno 5 minuta, izvadit ću pitu, isjeć i posuti je sa ovom vodom i puterom. I vrati u rijednu još možda jedno 5 minuta. Evo, dragi moji, morala sam svjetlo
Pa, toliko se natumračilo i toliko je vjetar da tu nije normalno, ništa se ne vidi. Ispekla se, 30 minuta sam je pekla. E, sad ću samo malo ovako, ne moram je ni rezati, pošto ću je uslikat. Ovako, trun jedan, evo sve vode što sam stavila je previše, znači možda 100 ml vode. I sad ću je vratiti 5 minuta još u rijeku.